Poštovani gledatelji, srećan pozdrav i dobro nam došli u učionicu. Mi ćemo danas u našoj današnjoj emisiji većim dijelom biti posvećeni sveučilištu u Rijeci. Naime, oni danas i slave jednu lijepu obljetnicu 45 godina postojanja. No, između ostalog, sudjeluju u raznim aktivnostima gdje pokušavaju animirati javnost i pokazati im u stvari što čine. Jedna takva prilika je bila ovoga petka u TV centru gdje su održali Europsku noć istraživača, Riječku noć istraživača. Od biotehnologa preko građevinara do matematičara i mnogih drugih. Sve sastavnice Riječkog sveučilišta uključile su se u obilježavanje Noći istraživača, koja se tradicionalno održava posljednjeg petka u mjesecu rujnu. Na 12 istraživačkih postaja prezentirale su dio znanosti kojim se bave. Ovdje možemo vidjeti simulaciju gibanja sa i bez trenja. Tako da sada recimo, znači ako nemamo trenja i mi gurnemo ovo tijelo, ono će nakon nekog vremena stati zbog tog otpora koji se stvara. A ako uključimo trenje, znači kada kroz ovaj uređaj ispuhujemo zrak tako da odigne lagano tijelo od podloge, možemo vidjeti da će se tijelo zapravo cijelo vrijeme nastaviti gibati. Na našem pultu možete vidjeti kako se izrađuje prirodna kozmetika, radimo peelinge, maske za lice, radimo kremu za ruke, sapuniće, tako da evo za svakog po nešto. A svi sastojci su više manje lako dostupni, neki se nalaze u kuhinjama. Prezentirana je i arheologija, pravo, informatika, matematika. Ovo je steganografija gdje vi zapravo unutar dvije slike kada preklopite vidite treću sliku koja je unutra skrivena. Pokazujemo priču o kiselim kišama i što su to kisele kiše, kako one nastaju, kako utječu na okoliš. Dakle, imamo dvije biljčice, jedna nije polivena sa kiselinom, druga je i vidimo jasno da je jedna uvenula dok druga nije. Noć istraživača omogućuje svima da na jednu večer postanu istraživači i znanstvenici, a sve u cilju popularizacije znanosti, posebno među najmlađima. Naš cilj je na neki način pokazati ne samo da je znanost važna i privlačna, nego da istovremeno znanje može biti najopasniji i najnasilniji element društva. Dakle, obrazovanje, znanost, znanje, to je ono što mi danas promoviramo. Posebno nam je drago da nam je sveučilište i drugi put ukazalo to povjerenje kod organizacije i drago nam je da na taj način zapravo radi i Taver centar na popularizaciji znanosti, na prezentaciji na jedan interesantan način to širim masama, a posebno što je to, vidim, jako posvećeno i djeci. Inače, Noć istraživača je manifestacija koja se istodobno održava u 300-tinjak gradova diljem Europe, a održala se i u 4 hrvatska grada, uz Rijeku i u Zagrebu, Splitu te Puli. Vjerujem da svi oni koji završavaju srednju školu onako traže što bi, gdje bi, što upisali ako žele ići na fakultete. Pa evo recimo jedna preporuka. Riječki studenti biotehnologije za posao se ne trebaju bojati jer naime samo 4 mjeseca nakon diplome dobivaju zaposlenje. Ponosni su na tu činjenicu, ali i na to da su do sada evo, imali 400 diplomiranih studenata, a odjel je proslavio i 10 godina postojanja. 10 godina i puno rezultata. Odjel za biotehnologiju Perjanica je sveučilišta u Rijeci. Čulo se na danas održanoj svečanosti. Možemo raditi i u medicini i u farmaciji, možemo raditi kao menadžeri, prodajni predstavnici, tako da zapravo ovo sam odabrala jer sam znala da je ovo niša kojom se želim baviti. Odjel broji 50 zaposlenih, a studentima nudi širok raspon obrazovanja. Krenula su odmah jedan preddiplomski i 3 diplomska studija i vrlo uskoro i doktorski studij. Tako da imamo do sad već oko 400 završenih studenata, nešto preddiplomskog, nešto diplomskog i imamo već 11 doktorata u ovoj povijesti našeg odjela. Tu je i više od 50 realiziranih projekata, a godišnje se publicira 60 međunarodnih recenziranih radova. Veselimo se i novom studiju na stranom jeziku, dakle počelo se i na tome raditi, interes je veliki, prostor biotehnologije istraživanja lijekova kao područje je vrlo obećavajuće, dakle visoka zaposlenost, zapošljivost studenata, dakle u svakom smislu samo dalje na isti način. Fakultetom je zadovoljan i novopečeni magistar medicinske kemije Dario Matuljan. Ja sam upravo završio diplomski studij prošli tjedan, a odluka za studij zbog ljubavi prema prirodi i prirodoslovnim znanostima.
Dario još nije odlučio hoće li nastaviti obrazovanje ili početi raditi. Posla u struci ima. Naravno, vani je situacija puno bolja, nažalost, ali uglavnom u laboratorijima, znanstvenim istraživačkim institutima i slično. Farmaceutskim industrijama i nadalje. Prosječna zapošljivost je oko 90% nakon 4 mjeseca po diplomi. Dakle, dobro se zapošljavaju, brzo se zapošljavaju, čak relativno brzo i promijene radno mjesto, tako da već na drugom zaposlenju je dosta visok postotak oni koji imaju neodređeni ugovor na neodređeno radno vrijeme, što je u današnjoj situaciji zaista jako dobro. Studenti su aktivni i u udruzi koja postoji 4 godine. Stvarno radimo odlične projekte koji studentima omogućuju da dobiju tu neku praksu i neko iskustvo, tako da imamo 26 projekata i studenti onda za sebe mogu izabrati ono što im je najbitnije. Udruga tako svake godine organizira konferenciju u budućnosti perspektiva studija, kada dolaze brojni predavači, točnije budući poslodavci, te studentima predstavljaju mogućnosti zaposlenja. Upravo nešto više o odjelu za biotehnologiju sveučilišta u Rijeci doznaćemo od naših gošći. S nama je, evo, s moje strane, Peggy Pavletić, predsjednica studentskog zbora sveučilišta u Rijeci, i izvanredna profesorica dr. Marta Žuvić, inače vršiteljica dužnosti pročelnica odjela za biotehnologiju sveučilišta u Rijeci. Srećno poziv, dobro nam došle. Hvala na pozivu. Evo, i čestitam naravno na ovom lijepom prvom većem jubileju, bi rekli, lijepih 10 godina. Kao što smo čuli u prilogu, nećemo ponavljati ove neke brojke, no moramo, evo, za početak pitati zašto se, evo, Peggy upravo odlučila na ovaj studij. Pa ja sam došla iz strukovne, zapravo srednje škole za farmaceuta, i nekako velik san ti uvijek ta farmacija. Međutim, radila sam godinu dana između srednje škole i fakulteta i odlučila sam da bih se ipak više voljela usmjeriti u nekakav znanstveni smjer. I biotehnologija je bilo nešto što su jako hvalili, što je bilo jako novo, nešto inovativno, i zanimalo me mogu li sebe naći u nečem takvom, a pogotovo ako je još novo, mlado u razvoju. Pretpostavljala sam da će biti onda i nešto naprednije nego, recimo, tradicionalni fakultet, i nekako me to ponukalo da se prijavim, i sad sam, evo, već 5. godinu tamo. I izabrala si? Izabrala sam sad za diplomski smjer istraživanje i razvoj lijekova. Nekako u smjeru s tom farmacijom, ali opet više industrijski usmjereno. Sada si 5. godina. Tako je, da. Što bi značilo da je ubrzo kraj? Ili? Da, tek je počela 5. godina, ali nadajmo da će sve biti u roku i onda to bi trebalo biti to. Dakle, do 5. godine ovaj odjel, odnosno taj tvoj studij, taj prvi korak, recimo, završen. Nakon toga imaš li već namjeru nastaviti nešto dalje? Postoji li, dakle, mogućnosti? Da, pa mislim, postoji mogućnost upisivanja doktorskog studija medicinska kemija na našem odjelu, i stvarno, mislim, znam studente koji su stvarno jako zadovoljni, koji su htjeli nastaviti. Međutim, evo, ja iskreno smatram da je neki moj osobni put da bi išla ka zaposlenju ili možda negdje vani na doktorat. Čisto malo promjena okoline, upotreba stranog jezika, što je vrlo bitno za znanstvenu zajednicu. Tako da, mislim, stvarno kvalitetan je program i na odjelu za biotehnologiju, ali neki moj osobni odabir će biti gdje me noge odnesu do kraja godine. Dobro, nadam se kuda god te odnesu da ćete i dovesti natrag u Hrvatsku kako biš ipak, evo, svoje znanje ovdje iskoristila. Prilika je, dakle, reći u stvari čime se sad, dakle, na vašem odjelu studenti mogu baviti, odnosno što istraživati. Pa evo, mogu se odmah nadovezati na Peggy, pada mi na pamet čim ste ju pitali, onda je već kraj. Ne, 5. godina je vrlo zahtjevna, to nije jednostavna godina, zato što naši studenti za svoj diplomski rad moraju raditi istraživanje. Dakle, to nije rad koji bi mogao biti samo pisani rad, mentorirani. To je istraživački rad u laboratoriju. Brojni naši studenti ne rade samo u laboratorijima našeg odjela, nego zbog intenzivne suradnje koje imamo sa brojnim drugim institucijama, vrlo često idu na izradu istraživačkog dijela diplomskog rada
Zagreb, Ljubljana, ali i instituti u Italiji, čak i u Kanadi ponekad, Njemačkoj, dakle sa svim institucijama s kojima surađujemo, ovisno o njihovoj ambiciji, odnosno vrsti ponuđenih tema. Tako da taj istraživački rad vrlo često, kao što sama znanost i je, odvede i u nekakva dublja ili šira istraživanja i to nije jednostavno napraviti unutar jednog semestra kojeg oni imaju na raspolaganju. Tako da nama se često desi možda jedna apsurdna situacija da najbolji studenti koji najviše daju u taj diplomski rad možda ni ne stignu u istoj akademskoj godini obraniti taj diplomski rad upravo iz želje da to naprave čim bolje, čim kvalitetnije. No, ipak želim da to bude u nekom lijepom roku, ono kako si sama zamisliš. Dakle, čime se sve onda mogu baviti, što mogu istraživati, u kojem smjeru biti, evo, vodite studente? Pa eto, sam preddiplomski studij je zapravo jedna baza i to vrlo široka baza fundamentalnih znanja i osnovnih znanja praktičnog istraživačkog rada, ali ne toliko usmjerena u smjeru znanstvenog istraživanja kao što i sam preddiplomski studij tome služi. Tako da tek je diplomski studij taj u kojem se studenti obično uključuju po svojoj želji ili ambiciji u naše laboratorije, to jest laboratorije naših znanstvenika koji pored svog nastavnog rada naravno rade intenzivno i na znanstveno-istraživačkim projektima. Svi naši laboratoriji imaju aktivne projekte, tako da studenti mogu se uključivati u ta istraživanja, naravno sukladno prostoru i mogućnostima mentora. Naravno, studenti se mogu i putem udruge uključivati u njihove projekte, dakle, koji su projekti koje osmišljavaju sami studenti. Vrlo često oni i traže mentoriranje naših nastavnika ili vođenje u nekom smislu. Tako da mislim jako puno opcija je za studente da doista ne rade samo ono knjiško učenje, nego da i vrlo široko ulaze u istraživanja. Ono što sam možda još htjela dodatno reći, taj preddiplomski studij doista čini se da pruža dobru bazu, jer mnogi naši studenti uspijevaju kandidirati i upisati se na diplomske studije vani. Možemo li možda navesti neke teme koje su se istraživale, koje su možda bile ovako interesantne, zanimljive? Pa možda Peggy možda i vama kao profesorima i studentima. Da. Pa nama stvarno profesori uvijek otvore laboratorij, tako da i o nekakvim tvojim osobnim interesima ovisi koju temu ćeš dobiti, zato što naši profesori su stvarno izvrsni znanstvenici i ponude tebi čak da ti neki put sam izabereš. Znam da su prošle godine dečki iz četvrte godine ispitivali patvorenosti meda koje se nalaze na tržištu. Znam da je bila ispitivanja recimo kvalitete pršuta, vina. Ne znam, bili su, djevojke su radile u suradnji sa jednom izdavačkom kućom DVD koji je bio isključivo s pokusima za državnu maturu iz kemije. Tako da bila je stvarno široka primjena. Bilo o tome da se radi, ne znam, o tako nekakvim djelatnostima gdje mi pomažemo mlađima, ali isto tako gdje ti možeš raditi stvarno prave znanstvene radove kao mlada osoba na nekom projektu i kao ispomoć, a onda s godinama kako sve više i više volontiraš u tim laboratorijima, dobivaš i sve veću odgovornost i stvarno kvalitetne znanstvene radove već na nekim nižim razinama obrazovanja. E sad, kad imate ovako zanimljive projekte, istraživanja, jeste li ih negdje i obznanili, odnosno oni su upravo i o medu, pršutu, o hrani, vidite kako se ih zanima, što jedemo, kako jedemo, jesu li ti vaši rezultati bili dostupni javnosti? Da li, na koji način to funkcionira? Dakle, vi imate jedno istraživanje, napravite, da li to samo za vas ili to negdje onda možete i dalje pružiti? Znanstveni rad je uvijek publiciranjem. Dakle, nekad su ljudi, znanstvenici davno pisali pisma, odnosno slali članke. Danas se članci objavljuju u časopisima koji dominantno prvo objavljuju online, onda eventualno neki u tiskanom obliku. To je standardna znanstvena procedura, dio znanstvene metode koja zapravo leži u pozadini cijele znanosti, a to je da jednom postignuti rezultati istraživanja idu prvo na provjeru kroz recenzije, to je takozvani peer reviewing, a potom se objavljuju. I objavljivanje, to je pak danas jedna velika i široka tema, ti znanstveni radovi morali bi biti dostupni svima. Međutim,
zbog razno raznih politika, izdavačke kuće su si uzele pojedine monopole, tako da, nažalost, ni mi sami kao znanstvenici ne uspijevamo doći do svih članaka ostalih znanstvenika bez da se plaća. Nažalost, to su evo, monopolističke pozicije, pogotovo velikih izdavača koji drže pod sobom najjače znanstvene časopise, i to je nešto o čemu se jako puno sad raspravlja u Europskoj komisiji, na razno raznim tijelima, zato što je to takva nekakva politika komercijalizacije rezultata znanstvenog istraživanja zapravo došla u sferu nečega što bi trebalo biti javno dobro, ali tako je svijet odlučio, pa vidjet ćemo, možda odluči da se vratimo. Onda se pogoduje određenim lobijima koji ne žele u biti da se dobiju, dakle, u javnost rezultati određenih istraživanja. Nego jednostavno da se na tome zarađuje, to je problem. Dakle, sad se već podrazumijeva da vi, recimo, unutar projekta u strukturu troškova ugrađujete objavljivanje radova, jer vrlo često morate platiti za objavljivanje radova, a onda i za korištenje baza podataka drugih. Ovo je interesantno, nisam znala stvarno da je to tako ide. Mislim sam da vi nama možete, dakle, kad nešto tako otkrijete i istražite, odmah i pružite informacije, ali ne smijete. Ako sam sad dobro shvatila. Da, zapravo ne možete staviti taj rad jednom kad ste ga publicirali. Ako izdavač ne dozvoljava da je u open accessu, odnosno u otvorenom pristupu, onda svako ko želi taj rad mora platiti da ga dobije, da, na uvid. A to se radi o kojim iznosima? Ovisno o tome, to može biti par dolara do više desetina dolara, recimo za jedan znanstveni članak. Tako da kažem, posebna emisija vam treba za to. Onda dobro da pribilježimo i tu temu. Mene zanima u stvari, evo, koliko imate vi uvjeta, dakle, za jedan kvalitetan istraživački rad, s čime evo, raspolažete, s obzirom ste jedan novi odjel, jeste li se dobro opremili? Pa ovaj odjel doista može se pohvaliti izvrsnom opremom. Zahvaljujući velikom sveučilišnom projektu, odnosno naporu sveučilišta da prijavi veliki infrastrukturni projekt kojeg mi zovemo RISK, 2014. godine, 2015. su već počeli stizati veliki uređaj i velik dio te infrastrukture znanstvene smješteni na odjelu za biotehnologiju. Tako da odjel doista raspolaže sa vrhunskom opremom u mnogim segmentima. Naravno, uvijek je kao i u životu, kad nešto imate, onda biste još nešto dodali, tako da mi se sad spremamo pisati nove infrastrukturne projekte, jer opet u nekim segmentima nam možda nešto fali, ali doista imamo prekrasan setup cijelog niza masenih spektrometara, što su vrlo vrijedni uređaj, imamo cijelu jednu mikroskopiju. Vinske mušice je zanimljiv projekt koji radi jedna kolegica, da, to je jedan od laboratorija. Doći ćemo svakako i taj dio snimiti. Ne smijemo zaboraviti. Evo, rekli smo da si predsjednica studentskog zbora sa učilišta u Rijeci, dakle zastupaš sve studente pred... Pa zastupam ih u Hrvatskom studentskom zboru, dakle da Rijeka ima svoj glas tamo, ali zastupam naravno sve studente u tijelima sveučilišta gdje se zahtijeva da su prisutni naravno studentski predstavnici. Što je tebi, dakle, uloga? Što trebaš činiti? Imam jako puno uloga, posebice zato što, mislim, ima jako puno studenata, jako puno sastavnica. Biti koordinator svemu, potpisuješ račune za sve te projekte, gledaš što drugi studenti rade, posjećuješ ih, daješ im podršku na neki način. Također, ako im je potrebno bilo šta, znači bilo kakav prostor, ako imaju bilo kakav problem, normalno je da ti se jave, onda rješavaš tako neke stvari u hodu. Ima li nešto sad kritično što moram ovako javno reći pa da se može brže napravi i ispravi? Pa ne bi rekla, ne. Mislim, sad je stvarno ono zatišje pred buru, da, zato što još evo sad nam slijede konstituiranje zapravo studentskih zborova sastavnica, pa tako i ovog sveučilišnog zbora, tako da nas očekuje novi predsjednik, novi ljudi koji dolaze. Ali koliko se vaš glas cijeni, čuje, evo i sluša? Pa ja bih rekla da smo ravnopravni isto i drugim članovima senata, ali i svugdje gdje predstavljamo studente.
studente, zapravo i prorektorica za studije i studente, ali isto tako i rektorica, stvarno cijene naše mišljenje, pozivaju nas na individualne sastanke, stvarno razgovaraju s nama, potiču nas da kažemo ako nešto valja ili ne valja. I stvarno bih rekla da možda čak i prije nekih drugih stvari dođemo na red mi kao studenti, zato što mislim i oni su svjesni da su tu zbog nas, ali isto tako i nama je neki put potrebna njihova podrška, zato što mladi smo, još ne znamo, i stvarno koristim i ja tu priliku da se obratim njima, ali oni stvarno sami također pitaju što god treba. Možemo onako samo kratko, je li hrana u pitanju, je li odnosi evo, za vrijeme ispita, ispitivanja, što vas je najviše mučilo možda u protekloj godini? A najviše, dakle, ne znam, možda novi studentski smještaj koji se planira, to je bio problem, i naravno promjena pravilnika o studijima, zato što primjenjuje se evo, od ove godine novi pravilnik za sve studente. Malo je to teško prihvatiti, recimo, ne znam, nama koji smo na starijim godinama, možda čak i lakše, zato što se nisu toliko mijenjali neki uvjeti, ali svakako da je ono bilo malo teže studentima prihvatiti neke odluke koje, po kojima nisu upisali, a moraju po tome završiti. Uh-huh. A znamo dobro da studenti ne vole baš toliko čitati, niti ta pravilnike pravila, i onda su dosta to teško prihvatili. Evo stvari, kad upišeš, onda znaš da ti to tako ide, i kad se mijenja unutar igre, što bi se da, rekao, onda baš više ni ne pratiš. Pošteno, da. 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 Dobro, dakle imamo puno više tema koje smo ovdje otvorili i hvala vam što ste evo, ih i naglasili, tako da možemo u nekim od naših idućih emisija i to malo imati kao temu. Hvala vam lijepo što ste bile danas naše gošće. Još jednom čestitke svima na evo, uspješnom radu ovih prvih 10 godina. Neka bude tako i troduplo više, pa se onda vidimo sa nekim drugim pričama. Hvala. Hvala vama. A mi ćemo sada malo do osnovne škole Čavle. Naime, učenici ove školske godine uistinu imaju razloga za veselje. Dobili su proširenu zgradu, više mjesta za rad, ali i jednu smjenu. Nakon nešto manje od 15 mjeseci od početka radova, u Čavlima je prošli petak svečano otvoreno dograđeno novo krilo postojeće školske zgrade osnovne škole Čavle. 28. rujan 2018. godine u povijest naše općine i u naše škole ulazi ispisan zlatnim slovima. San o novoj, modernoj školi, o jednoj smjeni za 500 učenika, postao je naša stvarnost. Ja vam ne mogu opisati sreću i ponos koju osjećamo svi mi koji uključeni u ovaj projekt danas osjećamo. Dogradnja osnovne škole Čavle projekt je vrijedan gotovo 14 milijuna kuna, kojeg su zajednički financirali općina Čavle i Primorsko-goranska županija u omjeru 50-50. Nije to jedini objekt, imao sam prilike i čast položiti puno kamena temeljaca, svi su nikli i svuda smo ostavili za sebe dobar dio tih škola, dvorana, sportskih, zdravstvenih institucija. Ono za što smo zakonski zaduženi, to smo sa ljubavlju prihvatili i stvarno u svakoj našoj općini nastavimo prvenstveno pomoći djeci da imaju što kvalitetnije uvjete, svi pamtimo školske dane. Školu smo posjetili i u ponedjeljak, prvog radnog dana u novim prostorima. Danas posebno svečan dan, rekla bih ne više, ali barem jednako svečan kao i prilikom samog svečanog otvorenja u petak, zato što evo sad se konačno hodnicima ori dječji smijeh. Radosni su, jako su uzbuđeni su zapravo već bili cijeli prošli tjedan prilikom polakog preseljavanja u ove prostore i konačno su danas dočekali taj dan. Izgrađeno je 8 novih učionica, 4 kabineta za učitelje, sanitarni čvorovi za učenike, dizalo za osobe smanjene pokretljivosti, podstanica kotlovnice. Čavijanski osnovnoškolci dobili su ukupno 1700 četvornih metara novog prostora. Novo ruho dobio je i okoliš s novim hortikulturnim uređenjem. Sigurniji su i kolni, te pješački prilazi školi. I ono što je zapravo vrlo bitno i što nadam se da će još više utjecati na organizaciju, kvalitetniju slobodnog vremena učenika je prelazak većine učenika u jutarnju smjenu, znači učenici 3. do 8. razreda. Konstantno pohađat će nastavu u jutarnjoj smjeni, a učenici prvih i drugih naizmjenično, jutarnja i jedna, rekla bih, više međusmjena s obzirom da počinju u 12.25, te relativno ranije završavaju da bi opet mogli biti u krugu sa svojoj obitelji na vrijeme i da se još eto, roditelji nešto s njima obave.
Čavijansku školu inače pohađa 589 učenika u 24 razredna odjeljenja u matičnoj školi i područnoj školi Grad Grobnik. Za našeg posjeta školi djeca nisu mogla sakriti oduševljenje novim učionicama. Imam 7,5 godina, u drugom besam razredu i fantastično mi je u novom dijelu škole, jako mi se sviđa i wow. Zovem se Antonio, idem u drugi B razred i... Kako ti je u ovom novom dijelu škole? Fora. A tebi? Fora. Zadovoljna je i njihova učiteljica. Ja sam jako dugo godine u školi, ja sam jako sretna da je to sve tako, da sam to dočekala i nadam se da će još par godina sa njima uživati. Ovo je ipak iznad svih očekivanja. Lakše raditi s djecom? Lakše, puno lakše, ljepše, veselije. Imam je Lara, imam 7,5 godina. I kako ti se čini u ovom novom dijelu škole? Odlično je, baš mi lijepo izgleda zidovi i... sve. U ovom novom dijelu mi je super sve, lijepo, zidovi, nove učionice su super i sve. Imam 8 godina, zovem se Mavro, a prezivam se Mavrinac. Pa u novom dijelu škole mi se čini jako lijepo i to. I jako učionice i to, te stvari boje. Novi dio škole je stvarno lijepo uređen, vedar je, prostran je, u živim bojama je, djeca imaju jako puno mjesta za igru, za provođenje slobodnog vremena i ja sam jako, jako, jako zadovoljan cijelim projektom. Jedan je razred ovog ponedjeljka na nastavi hrvatskog jezika pisao i sastavak o novoj školi. Ja sam napisala kako mi se, sviđa mi se jako, ormarići, nove klupe i tako. Ljepše nego prije? Da, puno ljepše. Nisam mislila da će tako lijepo biti. Ja sam sretna radi njih, jer oni su ovo zaslužili i ovo je jedan prekrasan prostor. S obzirom na ono, iako smo mi tamo isto uživali, osjećali smo se lijepo, ugodno, imao je dušu i dan danas ima dušu taj stari dio, ali ovo je nešto primjerenije njima. Veseli je, eto, baš za taj uzrast koji je, tako da ja sam prezadovoljna radi ovih generacija i onih koji će doći. Posredstvom županije, školi je preko općine Čavle dodijeljeno i 1 milijun kuna iz programa Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, koji je namijenjen poboljšanju materijalnih uvjeta u osnovnim i srednjim školama. A naša iduća tema vezana je upravo za osnovnoškolce i to one možda starije malo dobi koji se žele okušati u poduzetništvu. Naime, Rinovator je jedan zanimljiv programski koncept za stjecanje poduzetničkih kompetencija mladih i nasljednik je dosadašnjeg programa Cash. U studiju pozdravljam Gorana Gračanina, inače ravnatelja Doma mladih, i s nama Iva Ribarić, viša stručna suradnica za podršku u razvojnim projektima. Dakle, u gradu Rijeci, dakle, za poduzetništvo zaduženi. Prilike, dakle, evo, malo predstaviti taj projekat. Naime, još uvijek se mogu učenici prijaviti. Pozdrav. Dobar dan. Otkuda krenuti? Pa da, evo, baš, dame, evo, može. Dame imaju prednost. Pa, da, drago mi da ste spomenuli i naš bivši program Kreativno-edukativna škola, Cash, s kojim smo zapravo prije 10 godina kao grad Rijeka u odjel za poduzetništvo krenuli razvijati poduzetničke kompetencije mladih, dakle učenika osnovnih škola, viših razreda osnovnih škola u gradu Rijeci. Kako se vremena mijenjaju i kako se okruženje mijenja, tako smo mi dobili impulse i izvana, ali i od samih korisnika da je došlo vrijeme da se nešto promijeni. Pogotovo zato što smo u nizu nekakvih drugih aktivnosti, izlazaka na teren, vikend škola i tako dalje, dosta koketirali, ulazili u nekakva druga područja. I zapravo je nama na kraju trebalo da to poduzetništvo konačno pomirimo i sa nekim drugim konceptima. Pa smo se odlučili da ih nazovemo drugačije i da malo više odemo na teren, da malo izađemo iz školskih klupa i da se malo pozabavimo sa poduzetništvom u praksi.
I radni tim u sastavu Goran Gračanin, ravnatelj Doma mladih, dakle institucijom s kojim realiziramo ovaj čitav program i keš u posljednjih 10 godina. Iva Marčelja, također stručna suradnica u Domu mladih, naša Josipa Andrušić, voditeljica programa, te ekipa iz Odjela za poduzetništvo grada Rijeke, osmislili smo novi koncept koji se zove Rinovatori, dakle nešto ovako poigrali smo s malo sa Rijeka pa inovatori. Rinovatori, iako ta riječ kao riječ, inovacija, inovatori, onako vuče malo na tehničku komponentu. Međutim, to zapravo nije tako. Inovacija je sve nešto što je novo. To je rješavanje problema ili pronalaženje rješenja na neki novi, do sad neviđeni način. Mnogo, recimo, lakši ili koji takako ima i neku poduzetničku komponentu. Ne? Tako da smo napravili jedan program koji će prije svega izvesti naše školarce u određena riječka poduzeća, a potom ćemo sa njima raditi na osmišljavanju vlastite i razradi vlastite poslovne ideje, odnosno na razradi start-upa. Ja bih još sad spomenula s kojim smo to poduzećima riječkim dogovorili već suradnju i naši će školarci otići u ta poduzeća, pogledati će malo šta se događa s druge strane. Dakle, neko će im tamo se objasniti taj proces proizvodnje. Da, proizvodnje. Dakle, baš o proizvodnji ne možemo govoriti jer imamo zapravo dosta malo poduzeća koje se u Rijeci i okolici bave proizvodnjom. Ali da, recimo, otići ćemo u Jadran Galenski laboratorij gdje će im biti objašnjeni određeni postupci, ali isto tako kako sustav naprosto funkcionira. Znači, nije to samo proizvesti lijek. Pitanje je za koga, zašto, kada, koliko i tako dalje. A onda ćemo otići u nogometni klub Rijeka. Da, to je utakmica, to je sport, to je nešto što oni vide na ekranima ili u gledalištu ili na stadionu. Međutim, iza toga stoji jedna velika poslovna mašinerija i nam će biti lijepo im pokazati da tu treba puno truda i ulaganje i zalaganje na velike količine ljudi koja to onda sprovede u stvarnost i da ne bi sad i djevojčice ostale zakinute. Otići ćemo i u For Look Academy. Pa ćemo vidjeti kako jedan naš mali poduzetnik već dugi niz godina uspješno funkcionira na ovom području i kako se isporučuje zapravo i taj vid usluga. U dogovoru smo naravno i sa nekim drugim poduzećima, a mogli bismo doći ovdje kod vas pa da vide malo kako se i proizvodi nekakav medijski proizvod. Mi svakako uvijek prihvaćamo sve goste, tako da slobodno neka dođu. Rekli smo da su prijave u stvari do 10. listopada, a program počinje već 18. Dakle, vrlo brzo. A koliko će trajati? Pa trebati će do kraja školske godine. Da. Kao dakle, do lipnja. Tako je, to je do lipnja. Znači, to je, imamo tri nekakva programska pravca. Prvi je taj, ajmo reći, cjelogodišnji koji traje čitavu školsku godinu. Na proljeće ćemo ići na vikend školu poduzetništva u Staru Sušicu. I imamo ljetni program koji traje 2 ili 3 tjedna, koji se odvija u sklopu već manifestacije, odnosno već redovitog programa. Ljeto doma mladih, 3 tjedna u traje, da. Išli smo za tim da pokušamo animirati djecu stvarno poduzetništvu u tome da svoje ideje koje mogu biti na raznim područjima, kažem, evo, NK Rijeka i For Look Academy su samo jedni konkretni primjeri nečeg što je jako vidljivo, a kao što Iva je navela, iza čega stoji velika mašinerija, velika organizacija, veliki koncept s čim djecu možemo upoznati da ih pokušamo navesti na taj trag. Meni je izuzetno drago što ćemo uključiti jednog mladog Riječanina, jednog srednjoškolca koji je imao svoju poduzetničku ideju koju je uspio razraditi, za koju je uspio prikupiti sredstva. Mladi gospodin se zove Ante Toni Debelić, s njim smo trenutno u pregovorima. U jednom dijelu ćemo ga, ja se nadam, angažirati da se predstavi polaznicima kao jedan po godinama blizak poduzetnik koji onda će djeci sigurno biti jako atraktivan. Isto tako imamo nedavno otvoren Rehab koji je to isto jedan co-working space, odnosno suradnički prostor koji će biti prezentiran djeci da se malo upoznaju sa načinom na koji mogu, recimo, evo, ako im je kući, ne znam, nezgodno raditi, ne žele ili nešto, jednostavno otići negdje sjest, otvoriti laptop i tu se upoznati sa ljudima koji su sličnih razmišljanja i koji imaju neke slične ideje, razmjenjivati ideje i krenuti na taj način u poduzetničke vode.
Tako, dakle, eto. Vrlo rano ih bacate onako u vatru, da se jednostavno odmah nauče. Možda im to bude i nekako korisno za nekako kasnije usmirenje, dakle, za srednju školu, mm-hmm. gdje će onda već imati nekakve kompetencije koje će evo, jednostavno ih odvesti. Možda u poduzetničke prave. Toplo se nadam da će se nadopunjavati. Znači, šta škola daje, pa gotovo ova sadašnja škola, znači, mm-hmm. daje znanje. U redu. Da čovjek može iznaći škole pun znanja, ali u današnje vrijeme to znanje bez primjene ne vrijedi puno. Znači, nije poanta imati copy-paste, nego to negdje zaista primijeniti, stvoriti nešto novo, renovirati, ne? da se to znanje kvalitetno upotrijebi na dobrobit i osobe koja ga upotrebljava i društva. Znači, nije, kažem, nije cilj samo učiti, nego naučiti djelovati. Oni koji upišu, dakle, vašu školu, možemo to tako nazvati, moraju li ostati, dakle, do kraja školske godine ili imate mogućnost izmjene sudionika? Evo, čisto pitanje možda koje će se postaviti. Tehničko pitanje, da. Mislim, inače, sve dodatne informacije se naši budući polaznici ili oni koji su zainteresirani za ovaj vid dodatne edukacije mogu obratiti u Dom mladih ili na mrežnoj stranici Doma mladih pronaći druge izvore informacija, ali mi svakako ne možemo nikog zadržati da pohodi taj program i normalno dolazimo do različitih situacija kada su ispiti ili kada postane malo gušće u školi, pa naravno to je vanškolska aktivnost i samo je na učeniku i roditelju hoće li na koji način završiti taj program. Ja bih samo se htjela još osvrnuti na te poduzetničke kompetencije. To tako gordo zvuči. Oni su još premali, govorimo o učenicima 6., 7. i 8. razreda, da bi mi od njih stvarali poduzetnike. Ali ovim programom ne samo da im možemo dati izravni uvid u nekakvu praksu ili povezujući ih sa stručnjacima koje je spomenuo ravnatelj i mnogim drugima koje ćemo dovesti u goste, možemo ih jednostavno naučiti kako poslovni svijet funkcionira, ali kroz cijeli program dati im još i nekakvu mogućnost da razviju osobine koje će im kasnije koristiti. Kako se prezentirati, kako komunicirati, da dobiju nekako samopouzdanje, da se ne boje izraziti svoju ideju, da je žele razraditi. Zašto ne? Oni ne razmišljaju kao mi u kutiji. Oni su otvorenog uma, iz njihovih glava doista sjajna rješenja ispadaju i vjerujte, danas, s obzirom da tehnologija doista više nije ograničavajući faktor, možda ćemo neke ideje i moći realizirati ili oni sami kad dođu u nešto stariju dobu. Dovoljno je nekad čovjeku usmjeriti pažnju na nešto, doslovce pokazati mu prsto i malo ga naučiti kako se s tim radi da bi se usmjerio za dalje. Znači, ako oni sad steknu neku pretpostavku da ih to počne kroz ovaj projekt između ostalog interesirati, postoji veća šansa da će za vrijeme srednjoškolskog obrazovanja, usvajanja novih znanja, malo ciljano tražiti baš ona koja im tako ide u tom smjeru da budu jednog dana možda poduzetnici. Evo. Ono što bi ja, mislim da to nismo spomenuli, istaknuo, da Grad Rijeka jako podupire cijeli ovaj koncept. Inače, Grad Rijeka podupire start-upove, poduzetništvo i taj smjer razvoja mladih kroz, naravno, nekakve građanske odgoje i slično. Ali u ovom konkretnom primjeru, znači, velik dio, znači, tih radionica subvencionira Grad Rijeka, tako da smo stavili čisto simboličnu cijenu od 100 kuna po mjesečno. 100 kuna mjesečno, koje je to, ono, da ne bude besplatno, da što veći broj ljudi dođe, da se to mogu priuštiti, a opet da na neki način barem jedan manji dio tih troškova pokrijemo. Isto tako da ih ne izostavimo. Mi smo stvorili suradnju i sa Hrvatskom udrugom poslodavaca koja nam evo malo otvara vrata prema poduzetničkom i prema realnom sektoru. Evo, ostavili ste me teksta. Jednostavno moram doći vidjeti, evo, makar nakon par mjeseci što budu vaši učenici bili s vama, da vidim što su naučili ili u kojem smjeru ih vodite, pa ćemo malo onda imati jedan prilog o tome upravo našoj učionici. A do tada srčan pozdrav i neka uspješno krene, dakle, generacija renovatora. Hvala vam lijepa. A mi ćemo sada malo do Kastva. Naime, tamo je u subotu održana ča čitalnica. Održati ča i itekako je važno. Marinština je lepa i vela lužina. Na njoj su miće dragi, tončiki, potnići. Svako drevo veselo stresa svojimi kitami, koda poveda. Jako sam kontenta.
i vesela i vidim da se, pa neću reći pokrenulo, ali se neš movija. Movija se na boje, nekako mi se čini da se više čuje ča i da su ta deca slobodneja govoriti po domaći. Izuzetno je pohvalno kad čujemo da oni koji nisu izvorni Čakavci da ipak evo se žele naučiti, navaditi i da žele povedati. To nas veseli. Mi smo svi jedna zajednica. Ako se ne prihvaćamo, neće biti dobro. Ali zato mi, ki smo tu, želimo pokazati. Čaj naš da je kizavik, kakov je i kakov je naš kraj. Mislim da nam je to dužnost, a oni su prihvatili i opet se veselim jer se nastavljaju i delaju novi projekti s ljudi ki su tu došli i imaju nove ideje i daju nam podršku. Još ću reći da su se prijavili odrasli isto kako i deca. Čini materinji zajik čakavski, a čitaju po čakavski i ne bi se reklo da nisu od ovde. Kad govorimo o čakavštini, onda treba reći i ono što ostaje osim ovog usmenog i u pisanom tragu. Koliko imamo danas evo, i nekakve literature po kojoj mogu danas ovi mlađi to nešto i naučiti i evo i prezentirati? Ja sam na otvaranju rekla da smo zibrali namjerno prozu, ne poeziju, jer proza ima veće mogućnosti. No, ma moramo se i navaditi kje su to mogućnosti, pa pomalo. Počeli smo pomalo, vidimo da su teksti seča daje različitiji, različite i vrste. Nije ih puno na čakavski, ali zovence potiče da se piše. I za polne odrasli uglavnom su se prijavili na čitanje s autorskim teksti. A Sten smo i ciljano oteli da se da ih nekako potaknemo da zapišu sve ono ča još znaju, a da se ne pozabi. Ona je imela 9 let kad je šlava trst te tijeliva gosti. Bile to veli doživljaj, a šla to vrijeme niki od njih vršnjakih ni šal na takovo put. Veselju ni bilo kraja kad je od tete jele dobila prvu i to velu pupu. Ča čitalnica nam je jako draga i rado sudjelujemo i dolazimo iz Kostrene evo ove godine sa 4 učenice baš zbog tog očuvanja čakavštine i to ne samo kastavske čakavštine nego cijelog ovog našeg zavičaja. Mislim da je organizatorice su se fantastično potrudile i ovo što je rekla gospođa Uroda, organizatorica na početku, doista je tako. Dakle, oni šire jednu pozitivnu energiju i svi nekako njegujemo taj naš ča da se ne pozabi, da ostane za budućnost. Evo, kao što je rečeno, to je sve vaš volonterski rad. Pa jest volonterski, ali to je ono nešto što radimo sa srcem. Znači, tu smo evo u subotu i djeca i mi i puno roditelja, mama, tata, nonića, nona i to je nešto što onda baš kad se radi sa srcem i traje i vrijedi. Da, neke stvari vrijede, ali nečiji poslovi očigledno ne vrijede. Već 3 mjeseca zaposlenicima koji u obrazovnim ustanovama rade s djecom s posebnim potrebama, plaće su smanjene od 150 do 650 kuna. Do smanjenja plaće učiteljima i stručnim suradnicima u posebnim obrazovnim ustanovama došlo je nakon potpisivanja novog osnovnoškolskog kolektivnog ugovora u lipnju. Ako je netko do sada imao plaću od 7000 kuna, onda on sad ima plaću 6500, 6600 kuna. Dakle, smanjenje je značajno. U svakom slučaju mi se s tim smanjenjem ne mjerimo. Sindikat zaposlenika u hrvatskom školstvu preporod od vlade traži hitno rješavanje tog problema. Vremena nema previše, 3 mjeseca su prošla, sva 3 mjeseca plaće su smanjene, prema tome mi očekujemo da se vrlo brzo nešto napravi po ovom pitanju. Dakle, zaposlenici u posebnim ustanovama moraju imati iste plaće kao što su imali i prije potpisivanja kolektivnog ugovora. Riječ je o oko 1500 zaposlenika, od toga njih 50 iz Primorsko-goranske županije. To je jednostavno promaklo
ovo ministarstvo, kao što je sad promakla ova isplata za 8000 djece koje su sa socijalnim potrebama nisu dobili za udžbenike. Takav ovom slučaju se dogodilo i svim onim školama i ustanovama koje imaju djecu sa posebnim potrebama. Jednostavno napravljen je propust i ti naši djelatnici su bili oštećeni i očekujemo da će se to sad sve refundirati. Ukoliko se problem ne riješi, sindikat će nastaviti s aktivnostima. Mogući je i prosvjed, zaključili su. Očigledno ministarstvo ne misli da treba dobro nagraditi one koji rade ovako naporan posao, a isto tako ne misle na djecu slijepu i slabovidnu, jer i oni su počeli u školsku godinu ponovo bez udžbenika. Upravo o toj temi govorit ćemo nešto više u našoj idućoj učionici za 7 dana, pa do tada srdačan pozdrav.